Radio za sve generacije. Zenit Radio. Čelo, koju poruku s ovog mjesta poslati na današnji dan, dan državnosti Bosne i Hercegovine, ja znam što taj dan. Glavna i osnovna je poruka sa ovog skupa ovdje da očuvamo jedinstvenu Bosnu i Hercegovini, nezavisnu, suverenu, njenih građana. To bi bilo osnovna i da se odupremo fašizmu koji je nadrao sa svih strana. To bi bilo osnovna poruka. A poruku s ovog mjesta danas se iz Zenice poslati povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine, a znamo što taj dan znači i za ovu državu. Pa vidite, danas 79 godina poslije Bosnu i Hercegovinu pokušavaju i dalje narušiti njen integritet i suverenitet, kako unutrašnji, tako i vanjski faktori. Dakle, politike koje se vode i nakon nemilih događaja na području Jugoslavije 90. godina, na neki način i danas ta kriza je prisutna u našem društvu i među političarima. Ono što je bilo prije 79 godina, dakle, kada su domoljubi, patrioti ove države sjeli i dogovorili da država treba biti jedinstvena, cjelovita sa njenim historijskim granicama, one su 90. godina pokušane na neki način biti narušene, pokušalo se sa disolucijom Bosne i Hercegovine, ali eto, hvala Bogu, uspjelo se opet sačuvati jedinstvo naše države i ona poruka koju ja danas sa ovog mjesta govorim svim građanima naše države Bosne i Hercegovine jeste da mi trebamo malo više biti patriote, više raditi za državu, tako da će naša država biti stabilnija, prosperitetnija i jača prema vanjskim prijateljima.